Dobar dan. Danas ću govoriti o glasovnoj promjeni jednačenje po zvučnosti. Da bi učenici 8. razreda razumjeli ovu glasovnu promjenu, prvo što moraju naučiti je tablica u kojoj je podjela suglasnika po zvučnosti. Pri tvorbi zvučnih suglasnika glasnice titraju, a pri tvorbi bezzvučnih suglasnika glasnice ne titraju. I to je kriterij za podjelu u ovoj tablici. Tablica se uči tako da parnjake pamtimo zajedno. BP, DT, GK, ZS, ŽŠ, đč, đć i 3 su bezzvučna suglasnika koja imaju svoj zvučni parnjak i mi ga izgovaramo, međutim on se ne bilježi u pismu. To su F, H i C. Ovu glasovnu promjenu objasnit ću na 3 primjerima. Prvi je primjer riječ svadba. Riječ svadba nastala je od riječi svat i nastavka ba. Pritom se glas T koji je bezzvučni našao pokraj glasa B koji je zvučni, kao što možemo vidjeti u tablici. Zbog toga se glas T mora prilagoditi glasu B i on će zbog toga prijeći u svoj zvučni parnjak. Znači on iz bezzvučnog T postaje zvučni D. I sad imamo zvučni i zvučni jedan pokraj drugog. Svadba. Bezzvučni plus zvučni jednako zvučni, zvučni. Drugi je primjer riječ vrabac. Često se jednačenje po zvučnosti događa zajedno s nekom drugom glasovnom promjenom, a riječ vrabac dobar je primjer za pojašnjavanje kako se to događa. Dakle, u nominativu jednine ova riječ glasi vrabac, a u genitivu jednine vrapca. Primijetit ćemo da između P i C nemamo više glas A koji postoji ovdje, a B se promijenio u P. Zbog čega se to dogodilo? Na početku u nominativu jednine imamo ovaj oblik, vrabac. Glas B je zvučni, glas C je bezzvučni, a između njih je glas A, koji će ispasti i to je glasovna promjena nepostojano A. Ona se događa prije jednačenja po zvučnosti. Nakon što A ispada, B i C nalaze se jedan pokraj drugog. S obzirom na to da je B zvučni suglasnik, a C bezzvučni suglasnik, B će se morati prilagoditi, te će prijeći u svoj bezzvučni parnjak P. Stoga smo na kraju dobili oblik vrapca. U ovoj formuli vidljivo je da kad se zvučni suglasnik nađe pokraj bezzvučnog suglasnika, on će mu se prilagoditi i prijeći će u svoj bezzvučni parnjak, pa ćemo umjesto zvučnog i bezzvučnog dobiti 2 bezzvučna. Sljedeći je primjer riječ otpjevati. Nju smo dobili spajanjem prefiksa od i glagola pjevati. U prvoj fazi možemo vidjeti da se glas D, koji je zvučan, našao pokraj glasa P koji je bezzvučni. D se zbog toga mora prilagoditi i prijeći u svoj bezzvučni parnjak T. Stoga na kraju dobivamo riječ otpjevati. Ovdje također zvučni suglasnik koji se našao pokraj bezzvučnog mora prijeći u svoj bezzvučni parnjak da bismo imali 2 bezzvučna. To je opet prikazano u ovoj formi. U pismu postoje i odstupanja od ove glasovne promjene. Navela sam 3 riječi. Recimo riječ gangster, u kojoj G i S pišemo jedno pokraj drugog, međutim kad pogledamo u tablicu primijetit ćemo da je glas G zvučni, a glas S bezzvučni. A izgovorimo li riječ gangster, primijetit ćemo da mi jednačimo u govoru, pa se ovaj G pretvara u K, jer postaje bezzvučni i prilagođava se glasu S. U riječi gradski D i S pišemo jedno pokraj drugog, iako je D zvučni, a S bezzvučni glas. Međutim, u govoru, kad izgovorimo riječ gradski, primijetit ćemo da pravimo jednačenje i da ovaj D izgovaramo kao D.
Jednako tako je i u riječi predsjednik. Čak i u riječi odstupanja imamo odstupanje. Riječ ćemo izgovoriti tako da glas D izjednačimo sa glasom S koji je bezvučni, te ćemo izgovoriti odstupanja. Ali u pismu to nećemo zabilježiti.